Leptir. Posljednji, baš posljednji. Tako bogato svjetlo zapanjujuće žut, poput pjeva sunčavih suza na bijelom kamenu. Tako žut, lakoćom nošen u vis, odletio je, siguran sam, jer je želio oprostiti se od svijeta. 7 sam tjedana živio ovdje, zaglavljen u ovom getu, ali ovdje sam našao svoje ljude. Maslačci me zovu. I procvali bijeli kesten u dvorištu. Samo nikad nisam vidio drugog leptira. Taj je bio posljednji. Leptiri ne žive ovdje, u getu.